Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Ove subote, kako se najavljivalo, održan prosvjed ispred kompostane na Čretu, zbog, kako stanovnici tvrde, izrazito neugodnih mirisa. Zahtjev koji su uputili je vrlo jasan. Žele da se poništi dozvola za gospodarenje otpadom, kojom se omogućava dovoženje biootpada u kompostanu. Ovdje se odlaže otpad koji uzrokuje zagađenje i nesnosan smrad. A taj smrad koji dolazi iz kompostane Čret, tvrde stanovnici iz Čreta, Bukovca, ali i okolnih kvartova, toliko jak da se s njim sve teže i teže živi. Zato su se zabrinuti građani okupili na prosvjedu koju je organizirala građanska inicijativa Maksimir za Zagreb, te su tražili da se ukine dozvola Zagrebačkom holdingu da se u tu kompostanu dovoze velike količine biootpada. Zašto smeće se odlaže tu u toj blizini bolnice, škole, vrtići? Pa to nepojmljivo da se tu taloži smeće. Gradonačelnik Tomašević smatra pak kako je ovaj prosvjed isključivo politički motiviran, jer se već 30 godina tamo kompostira otpad, te da se sporni biootpad ne dovozi kraće vrijeme. Ali i građani u njegove riječi sumnjaju. Želimo poručiti dvije osnovne poruke. Prva je ta da našem gradonačelniku ne vjerujemo. I druga je poruka, ono što tražimo, ono što je gradonačelnik obećao, da stavi na papir. A to je da će se rasadniku vratiti njegova prvotna namjena i da će se ovdje dovoziti isključivo zeleni biootpad, što znači grane, lišće i trava. Prosvjednici također zahtijevaju da nalazi državnog inspektorata budu jasniji i transparentniji. U najkraćem mogućem roku. Zahtijevamo da ne bude rasadnik očišćen samo za potrebe PR-a, kao što smo gledali jučer. Iz rasadnika treba očistiti sve nečistoće biootpada iz kućanstava trajno. Nezadovoljnim građanima pridružila se i galerija oporbenih zastupnika iz gradske skupštine koji smatraju nedopustivim da se biootpad dovozi u kompostanu na Čretu. Mislim, ovo je jezivo. Dobro je da su se ljudi okupili i ovo je divno vijete, ali nažalost da su se morali okupiti zbog ovakvog razloga. Tišina, dakle taj muk koja gradska uprava ima prema građanima grada Zagreba je nešto nevjerojatno, a oni su ih birali. Da se problem bio otpada i općenito otpada ne može riješiti u 21. stoljeću, 2024. je sramota. Dakle, ja ću ovih dana uputiti službeni dopis koji ide prema tome da se pokaže nalaz državnog inspektorata od prije godinu i pol dana, to jest prije mjesec i pol dana. To je primjer neodgovornog upravljanja otpadom, na što mi iz Domovinskog pokreta upozoravamo pune 4 godine, pogotovo profesor Dobrović koji daje non stop rješenja kako bi to trebalo biti. Inače, kompostiranje je metoda koja ne bi uopće trebala stvarati neugodne mirise, a vidimo da ovdje stvara samo zato što se ne zna ni kompostirati. Stanovnici objašnjavaju kako je sve što oni žele čist zrak bez neugodnog vonja kojim vidno narušava kvalitetu života. Tvrde kako ih ne zanima je li za to odgovorna Tomaševićeva vlast ili pak manjkav rad državnog inspektorata. Politika općenito. Opće neću politički komentirati. Smeće je veliki problem, nikoga ne želi u svom dvorištu. Da li mu je baš pravo mjesto u centru grada, nisam sigurna. U Jastrebarskom je održana konferencija za medije pod nazivom Održivi turizam Zagrebačke županije. Direktorica turističke zajednice Zagrebačke županije Ivana Alilović i direktorica tvrtke Tourism Lab predstavile su Green Destinations certifikat. Riječ je o odličju koje je od velikog značaja za županiju, a predstavljen je isto tako i projekt Knowing koji ima za cilj ublažavanje klimatskih promjena. Zagrebačka županija dobivanjem Green Destinations certifikata postavila se među najveće svjetske destinacije. Potvrda je to najvišeg standarda održivosti za destinacije u Republici Hrvatskoj, a za dobivanje ovog prestižnog odličja bilo je potrebno puno rada i pripreme. Cijeli proces je trajao nešto više od godinu dana, tako da je bilo jako bitno napraviti dobru pripremu, a onda su slijedile sve one aktivnosti gdje je Zagrebačka županija morala predati dokaznice za 84 kriterija koja su zapravo jednim dijelom, odnosno manje više
više proizlaze iz modela konkurentnosti turističke destinacije, tako da osim što je pokazala da odgovorno država upravlja turizmom, Zagrebačka županija je pokazala i da je spada među najkonkurentnije turističke destinacije. Brončana nagrada svakako je jedno od najznačajnijih priznanja za ovu županiju. Dodijeljena je 6. ožujka 2024. godine na najvećem turističkom sajmu UTB Berlin, a kriteriji koji se moralo zadovoljiti za dobivanje ovog odličja obuhvaćaju velik broj čimbenika. Kriterijima koje se odnose prvo na upravljanje destinacijom, sinergiju s dionicima u destinaciji, upravljanje ekološkim i svim ostalim drugim održivim aspektima, zatim upravljanje kulturom i upravljanje komunikacijom s dionicima u destinaciji. Za uspješan razvoj turizma vrlo je važna upravo kvalitetna komunikacija s brojnim dionicima koji sudjeluju u stvaranju privlačne destinacije. Zagrebačka županija je pokazala da jako uspješno komunicira sa svim onima koji sudjeluju na bilo koji način u razvoju turizma u Zagrebačkoj županiji, tako da evo ta komunikacija je najvažnija da se njih potakne i da budu aktivno uključeni u taj proces. Suradnja s dionicima od presudne je važnosti i za pripremu strateških projekata. Evo mi danas ovdje možemo reći slavimo certifikat koji je turistička zajednica Zagrebačke županije za cjelokupno područje 3060 km2 Zagrebačke županije dobila, zaprimila temeljem rada od godinu i pol, a narednih 2 godine biti ćemo mi oni koji će morati i dalje pripremati strateške projekte i raditi na tome da ovaj certifikat podignemo na korak iznad. Zato su nam bitni dionici i danas također primaju jedan od ključnih certifikata Good Travel Business Hotel Princess, koji će pokazati da i naši dionici su ključni pokretači ne samo turizma, nego i gospodarstvo Zagrebačke županije kroz odgovornost i rad. Predstavljen je i EU projekt, okvir za definiranje puteva za ublažavanje klimatskih promjena na temelju razumijevanja integrirane procjene klimatskih utjecaja, strategija prilagodbe i društvene transformacije koji je financiran iz EU programa Obzor Europa. Projekt Noin propagira priču ne samo održivog turizma, nego održivog razvoja i komplementiranja klimatskih promjena kako utječu na turizam i gospodarstvo općenito pojedinih regija. Turistička zajednica Zagrebačke županije jedina je turistička zajednica koja provodi Horizon projekt i mi smo izuzetno sretni jer možemo reći da smo uz bok strateškim partnerima koji promoviraju i provode održive razvoje gospodarstva u Europi. Još jedan od ključnih čimbenika za razvoj turizma je suradnja s brojnim zemljama Europske unije. Ono što možemo također reći da imamo partnere iz Italije, iz Mađarske, iz Slovenije, ali i iz Londona. I ono je vrlo bitno reći da su to strateški projekti koji se vežu u sveučilišta i radi pripremu strategija koje su ključne za razvoj turizma. Ovim certifikatom Zagrebačka županija pozicionira se među svjetske destinacije, a vrlo je važno i pratiti trendove kako bi se očuvala održivost te stvoriti suživot lokalne zajednice i gospodarstva. Udruga Edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije povodom obilježavanja Dana Narcisa tradicionalno je održala javnozdravstvenu akciju diljem županije, a među lokacijama našla se i Velika Gorica. O važnosti prevencije ranog otkrivanja raka dojke govorila je predsjednica udruge Edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije Đurđa Dehin, a akciju je podržao i zamjenik župana Ervin Kolarec. Udruga Edukacijom protiv raka dojke aktivna je već više od 20 godina, a provodi brojne aktivnosti kako bi se prevenirala ova bolest. Od presudne je važnosti upravo njeno rano otkrivanje. Naša glavna aktivnost je zapravo edukacija svih uzrasta žena za o pravilnom samopregledu dojke. Činjenica je da svaka osoba sebe i svoje tijelo najbolje poznaje, pa samim tim i možemo prepoznati kad se je desila neka promjena na nama i na vrijeme otići kod liječnika. Jer i tumor dojke kao i svaka druga bolest izlječivi su samo i isključivo ako su na vrijeme otkriveni. Prevencija raka dojke ključna je jer se njome znatno smanjuje smrtnost oboljelih. Upravo zato obilježava se Dan Narcisa koji je posvećen prevenciji bolesti dojke. Dokaz tome je što je smrtnost prema statističkim podacima u posljednjih 8 godina znatno pala, skoro 25% je manja smrtnost, je postotak oboljelih veći, ali je smrtnost puno manja jer je svijest o važnosti samopregleda i o važnosti brige o vlastitom zdravlju znatno podignuta.
Zato upravo postoji ovaj dan Narcisa. To je dan koji je posvećen upravo prevenciji malignih bolesti na dojci kod žena. Mišljenje predsjednice udruge Edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije Đurđe Dehin, jedan nacionalni program za borbu protiv raka dojke mama, namijenjen za žene u dobi od 50. do 69. godine starosti, nije dovoljno posjećen. Žene dobiju poziv, pozvane su u određeno vrijeme, dakle nema čekanja, nema nikakvih problema, to je samo da u onaj dan kad si pozvan dođeš i to ne iskoristiš, to stvarno je neodgovornost. Ali kad govorimo o odgovornosti, ja bih tu vrlo rado rekla nešto drugo. Nebriga o svom vlastitom zdravlju je zapravo nebriga i o obitelji i široj zajednici. Bolest tako utječe na pojedince, ali i na cijele obitelji. Ako ste vi bolesni, vaša obitelj zbog toga trpi, pati, ima problema. Svi, znači jedna oboljela žena nije ona, to je puta 2, 4 ili 6, koliko je ljudi u kući, koliko je u široj obitelji. To su stadioni ljudi koji trpe. A možda nisu trebali, da smo došli na vrijeme, možda se bi to... Tu je važnost toga da dođemo na vrijeme i da vodimo brigu o svom zdravlju i da budemo svjesni da nismo odgovorni samo sebi, nego i svoje obitelji, a i široj zajednici. Dehin dodaje da liječenje triju žena od tumora dojke košta jednako kao jedan mobilni mamograf. Ovu humanitarnu akciju podržala je i Zagrebačka županija. Izuzetno mi je drago danas biti u Velikoj Gorici. Drago mi je da su se na ovu humanitarnu aktivnost odazvale moje brojne velikogoričanke i velikogoričani. Upravo ova akcija Dane Narcisa ima za zadaću podastrijeti i reći koliko je bitna prevencija, važnost prevencije od ranog otkrivanja raka dojke, a samim tim i briga o vlastitom zdravlju. Ja želim ovdje istaknuti da udruga Edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije zaista dugi niz godina izuzetno kvalitetno radi. One su osnovane 2001. godine, imaju brojne humanitarne projekte i programe. Zagrebačka županija tako svake godine ovu udrugu podupire financijskim sredstvima kako bi ona mogla kvalitetno provoditi svoje projekte i programe. Prevencija raka dojke i njegovo rano otkrivanje je izuzetno važno, a zamjenik župana Zagrebačke županije pozvao je sve građanke da se odazovu akciji kako bi očuvale svoje zdravlje. Kutina i njezini građani mogu biti ponosni na svoje dvije ratne postrojbe, 56. bojnu te specijalnu jedinicu policije RIS. Upravo su RIS-ovi ovih dana prigodnim programom obilježili 33. obljetnicu svog osnutka. Specijalna jedinica policije RIS Kutina obilježila je 33 godine od svog osnutka. Koliko je značajnu ulogu u domovinskom ratu imala ta postrojba, govori i podatak da nije bilo ratišta na kojem RIS-ovi nisu sudjelovali. Istaknuli su se u akciji Medački džep. Prvi su u akciji Bljesak ušli u Okučane, a važnu ulogu odigrali su i u Oluji. U domovinskom ratu i Velebit je bio njihova stalna postaja. Prije 33 godine stali smo prvi na obranu domovine. Tako i danas mislimo da je domovina svetinja, kao i svaki naš pripadnik i kao svaki hrvatski branitelj. Kroz specijalnu jedinicu RIS Kutina prošlo je 525 branitelja, njih osmero dali su život u obrani domovine. Upravo uz spomen na njih, ali i na sve one RIS-ove koji su među vremenu umrli, kod spomen obilježe ispred kutinske policijske postaje, te kod križa s krunicom na kutinskom groblju, vijence su položili te svijeće zapalili članovi obitelji, izaslanstva vlade, Hrvatskog sabora, Sisačko-moslavačke županije, grada Kutine te brojni suborci. Oni su ovdje iz naše pitome Moslavine ratovali na svim ratištima diljem Hrvatske. I to svugdje su ostavili jedan trag i herojstva, ali i ljudskosti. Za sve nas i našeg ratnog zapovjednika Markača i za cijeli MUP uvijek su bili na ponos. Nevjerojatno koliko je među njima bilo i odgovornosti i profesionalnosti i ratne vještine. U RIS-ovima su se borili branitelji iz područja Kutine, Novske, Garešnice i Ivanićgrada. Povodom 33. obljetnice RIS-ova u sportskom centru Kutina održan je prigodni program gdje se još jednom podsjetilo na njihov ratni put i zasluge iz domovinskog rata. Događaju su nazočili i učenici pojedinih kutinskih škola kojima je sisačko-moslavački župan Ivan Celjak uputio važnu poruku. Draga djeco,
Dragi mladi, drago mi da ste danas ovdje i dobro pogledajte ove ljude koji sjede ispod vas, dobro ih zapamtite, to su najveći junaci u hrvatskoj povijesti i cijeli život se odnosite prema njima s posebnim poštovanjem. S posebnim poštovanjem prema svakom hrvatskom branitelju. Državni tajnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja Špiro Janović ovom je prigodom istaknuo kako su hrvatska vlada i Ministarstvo branitelja tu kako bi pomogli hrvatskim braniteljima. U posljednjih par godina ova vlada učinila je jako, jako puno za hrvatske branitelje. Sve to radimo sa vama, sa vašim udrugama, jer ko bolje zna što je na duši hrvatskog branitelja, ko bolje zna koji su njegovi problemi osim upravo tih branitelja. Risovima se ovom prigodom u ime predsjednika Sabora obratila petrinjska gradonačelnica Magdalena Komes. Da je Kutina ponosna na svoje pripadnike specijalne jedinice policije, istaknuo je i gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. To je prilika da se sjetimo svi naši branitelja, ali prvenstveno branitelja koji su poginuli ili nestali u Domovinskom ratu, da svim braniteljima zahvalimo na njihovom doprinosu u stvaranju lijepe naše države Hrvatske, ali evo, i to je još jednom da u sebi nekako usadimo i obvezu da sačuvamo tu lijepu našu Hrvatsku. Recimo kako je ovogodišnja obljetnica Risova održana pod visokim pokroviteljstvom Sisačko-moslavačke županije, koja nastoji pomagati sve braniteljske udruge na svom području. Ovom prigodom održana je pokazna vježba interventne jedinice policije Policijske uprave Sisačko-moslavačke. U Gradskom muzeju Bjelovar najavljena je jedinstvena arheološka izložba pod nazivom Srednjevjekovni Gudovac. Kako se moglo čuti na konferenciji za medije, izložba će se održavati od 21. ožujka do 4. travnja. Gradski muzej Bjelovar posjetiteljima priprema arheološku izložbu jedinstvenu u ovim krajevima. Riječ je o autorskoj izložbi Srednjevjekovni Gudovac, koja će posjetiteljima prikazati predmete pronađene na lokalitetu Gradina Gudovac. Napravili smo jedan presjek predmeta koji su pronađeni tokom dosadašnjih istraživanja. Znači, radi se o jednom dugom periodu, dugom razdoblju istraživanja od samih početaka, recimo 30. godina prošlog stoljeća od strane Ivana Barešića pa sve do zadnjeg arheološkog istraživanja 2018. godine. Mogu reći da je izložba i ambientalnog karaktera, jer ćemo imati rekonstrukciju srednjovjekovne kuhinje. Najistaknutiji nalaz lokaliteta Gradina je uskršnja pisanica iz 15. stoljeća, dodala je autorica izložbe. Ona je pronađena zajedno s kuhinskim inventarom i drvenom građom koja je tvorila nekadašnju drvenu konstrukciju kuhinje ili smočnice. Znači, što se tiče tog kuhinskog inventara, to su predmeti svakodnevne namjene, recimo lonci, posude, noževi, čaše itd. Od ostalog inventara biti će prikaz nakita, metalnog oruđa i oružja, zatim tekstila, predmeta od stakla i kamena. Zaista jedan raznoliki opus predmeta koji će, vjerujem, da će zbog toga izložba biti vrlo informativnog karaktera. Osim toga moram spomenuti pečnjake koji su se koristili za gradnju kaljevih peći, a upravo će posjetitelj moći vidjeti jednu rekonstrukciju takve peći za vrijeme izložbe. Pisanica je inače pronađena 2003. godine. Nakon konzervacije i restauracije u Hrvatskom restauratorskom zavodu iznijeti su zaključci kako je ona kokošeg podrijetla, da su motivi srcoliki, napravljen dakle tehnikom rastopljenog voska koja se i danas koristi. Pronađeno je 146 fragmenta, znači nije bilo, vjerujem, jednostavno to rekonstruirati i konzervirati. Zato smatram da je danas treba i isticati s obzirom da je najstariji nalaz takve vrste. Željela bih zapravo zahvaliti Ministarstvu kulture jer je dio financijskih sredstava sufinanciran s njihove strane. Ove godine smo za sve programe dobili 17.700 eura. I željela bih isto još jednom zahvaliti turističkoj zajednici grada Koprivnice, tako da su nam oni isto ove godine pomogli oko provođenja, znači, izložbe, jer je dio njihove građe bude postavljen u izložbi. Oni imaju tu rekonstruiranu srednjovjekovnu građu, što je nama nedostajalo, pa smo onda morali upotpuniti inventar. Izložbu Srednjovjekovni Gudovac možete pogledati u Gradskom muzeju Bjelovar od 21. ožujka do 4. travnja. Slijedi pregled kratkih vijesti.
Grad Zagreb najavljuje novi korak u unapređenju pristupačnosti i mobilnosti za osobe s invaliditetom i djecu s teškoćama u razvoju. Naime, pokrenut je postupak nabave 10 novih vozila, 6 vozila za prijevoz osoba s invaliditetom i 4 vozila za prijevoz djece s teškoćama u razvoju, a zahvaljujući čemu će ZEC na raspolaganju imati ukupno 41 vozilo. Posljednja nabavka specijaliziranih kombi vozila je bila 2020. godine, kada su nabavljena samo 2 nova vozila. Ovo vidimo kao investiciju u pristupačnost i društvenu inkluziju. Nova vozila su opremljena najmodernijom opremom za pristup osobama s invaliditetom, uključujući rampe, prilagođena su sjedala te imaju poseban prostor za invalidska pomagala. Ovi koraci osigurat će da svaka osoba s invaliditetom i svako dijete s teškoćama u razvoju ima pristup pouzdanom, sigurnom i udobnom prijevozu, izjavio je gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević. Nabava novih vozila za prijevoz osoba s invaliditetom i djece s teškoćama u razvoju jedan je od mnogih načina kojima težimo smanjiti socijalnu isključenost osoba s invaliditetom. Vjerujemo da će imati pozitivan utjecaj na živote mnogih, dodala je zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec. Navedena usluga je besplatna, te se pruža tijekom cijele godine za oko 1300 korisnika. Dnevno ZET na ovaj način preveze oko 80 osoba s invaliditetom i oko 40 djece s poteškoćama u razvoju. Općina Lekenik i ove će godine isplaćivati jednokratnu prigodnu uskrsnicu umirovljenicima i korisnicima novčane naknade za starije osobe sa mirovinama najviše do 450 eura, te korisnicima novčane naknade za nezaposlene hrvatske branitelje, nezaposlenim hrvatskim braniteljima i korisnicima zajamčene minimalne naknade. Uskrsnica će biti isplaćivana u razdoblju od 18. do 22. ožujka u prostoru bivše banke Zagrebačka 77A u Lekeniku od vremenu od 9 do 12 sati uz predočenje osobne iskaznice te ostale potrebne dokumentacije. Za dva platna razreda po prihodima iznosi uskrsnice su u rasponu 25 do 40 eura. Iz općina Lekenik ističu kako se kod isplate koriste podacima nadležnih institucija, no iznimno je važno da svatko ponese dokaz o visini zadnjeg primanja u slučaju da nije na popisu. Korisnici naknade za nezaposlene hrvatske branitelje moraju donijeti potvrdu odsjeka za hrvatske branitelje Sisačko-moslavačke županije te braniteljsku iskaznicu na uvid. Dom za starije osobe Sisak sustavno radi na unapređenju i proširenju kapaciteta. Nedavno su završeni radovi na proširenju kuhinje u kojoj će biti moguće pripremanje još većeg broja obroka, ne samo za korisnike, već i za korisnike u sklopu programa Pomoć u kući. Investicija je to već od 81.200 eura, a sredstva su osigurana iz proračuna Sisačko-moslavačke županije. Tu je rekonstrukcija postojećeg sustava grijanja, odnosno ugradnja vlastite plinske kotlovnice i ostali radovi na osamostaljenju doma za starije osobe Sisak. Razlog tome su visoke cijene koje za grijanje naplaćuje športsko-rekreacijski centar Sisak. Ova investicija uključuje ugradnju plinskog kotla i rekonstrukciju postojećeg sustava grijanja. Njezina je vrijednost 57.500 eura, a sredstva su osigurana u županijskom proračunu. Podsjetimo je kako je prije godinu dana u potpunosti završena obnova zgrade doma za starije osobe Sisak, a radove ukupne vrijednosti od 1.346.000 eura financirao Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, što je bio prvi ozbiljni zahvat obnove od njegovog otvorenja prije 35 godina. Zajednica sportskih udruga grada Popovače odlučila je na koji će se način ove godine sportskim udrugama s područja grada podijeliti novac predviđen za sport. Prema usvojenoj odluci ukupno je za tekuće donacije 21. sportskom kolektivu dodijeljeno malo manje od 190 tisuća eura, dok je za kapitalne donacije dodijeljeno 5.500 eura. Najviše novca pripalo je nogometnom klubu Moslavac i to 60 tisuća eura za redovnu djelatnost te dodatnih 30 tisuća eura za provedbu škole nogometa. Usporedimo li izdvajanja za popovačke sportske kolektive ove i prošle godine, vidi se da će Popovača ove godine u sportu uložiti više novca nego prošle godine i to oko 25 tisuća eura više. Općina Berek raspisala je javni poziv za financiranje projekata ili programa udruga civilnog društva. Na javni poziv mogu se prijaviti registrirane udruge koje obavljaju djelatnosti i aktivnosti koje su predmet financiranja, imaju sjedište na području općine, te su primjerice upisane u registar neprofitnih organizacija pri Ministarstvu financija, imaju zadovoljavajuće organizacijske kapacitete i ljudske resurse za provedbu programa, odnosno pružanja ciljanih usluga. Prioritetno će se financirati programi vezani uz poticanje djelatnosti kulture socijalno-kulturnog karaktera, sporta i rekreacije, te rad udruga proisteklih iz Domovinskog rata i Drugog svjetskog rata, te zaštita potrošača. Ukupna planirana vrijednost javnog poziva je 27 tisuća eura, a zainteresirani se mogu javiti do 3. travnja.
Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri.